svjetova, iz neistraženih krajeva, stižu svjedočanstva drugačijih vjerovanja, običaja i kultura. 8. svibnja najekskluzivnija izvješća iz najudaljenijih kontinenata u novom serijalu Georeportaža. Postoje stvari koje nas užasavaju, događaji koji nas šokiraju, pojave koje prizivaju praznovjerje i putovi koji vode do druge strane. Od 8. svibnja iz produkcije Stevena Spielberga stiže fantastična serija Nevjerojatne priče. Tamburaški spektakl, Šokačka rapsodija, više od 100 tamburaša iz cijele Hrvatske i Amerike, prigodom 95. rođendana Zagrebačke šokadije. Budite i vi na tom jedinstvenom koncertu u Zagrebačkoj koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski u četvrtak 11. svibnja. bio aktiv.
zakasnit ćemo. Igram se sa superherojem, branim svijet. Pa i Bioaktiv je super junak, on brani tebe. Vidiš ovo, LGG, to je znak. Bioaktiv LGG, dnevna doza imuniteta. A vi, jeste li danas uzeli svoju dozu? Getro, vikend akcija. Sladoled Frozen Land, razni okusi 1 litra, 8,99. Carsko meso 21,99 po kilogramu. Grandi pelene Junior, 42 komada, 67,99. Mikrolinija, DVD, MP3, CD player, kazetofon, spajanje na računalo, 548,99. Vaš Getro. Jutarnji list i Land of Magic predstavljaju vam nove avanture Yu-Gi-A. Ti si zvijezda, imaš dar. Budi Yu-Gi-Oh Superstar. 6 DVD-a skupi i slavu pokupi. Od ponedjeljka novi DVD uz Jutarnji list. Počisti, zasadi, uredi, pometi, nasmiješi se. Volim Hrvatsku. Više cvijeća, manje smeća. Ekološko-edukativna akcija Hrvatske turističke zajednice. Svakoga dana. Od ponedjeljka do petka. U 19:35. Hrvatska televizija, drugi program. VIP DJ. Tiffany lampa. Nostalgični detalj i nasljedstvo dizajna lijepih umjetnosti. Suprotstavljajući se banalnosti industrijske serijske proizvodnje, unosi u vaš dom detalj jedinstvenosti i elegancije. Sudbine običnih ljudi koje će vas dirnuti u srce. Moja sudbina već u prodaji. Kako u mnoštvu prepoznati kvalitetne proizvode? Jednostavno, oni uvijek dolaze u staklenoj ambalaži. Staklo, ambalaža dobrih proizvoda. Komprosta uspješno pomaže kod svih smetnji uzrokovanih promjenama u tkivu prostate. Komprosta, preventiva za muškarce zrelije dobi. Potražite u svojoj ljekarni. Nakon svjetske turneje, Svamidži dolazi u Hrvatsku krajem svibnja. Dobrodošli u Studio 10. Ne propustite subotnju zabavu ovaj tjedan uz Kraljeve ulice. Pozdrav svim gledateljima Hrvatske televizije. Igrajte se i ove subote u Studiju 10. Kao i svake subote morat ćete pogoditi točan odgovor na jedno pitanje. A. Kraljevi ulice su ulični sredači. B. Kraljevi ulice su savjetnici u poduzeću Zagrebačke ceste. Vidimo se u Studiju 10. Zovite broj 060 878 878 ili šaljite slovo točnog odgovora s imenom i prezimenom SMS-om na broj 66010. Gledajte Studio 10 jer najsretnije čekaju vrijedne nagrade. Točnim odgovorom možete osvojiti vrijedne nagrade. Novi Fiat Punto Grande, Samsung X660, telefon s kamerom, video snimanjem i video porukama. 2000 kuna daruje vam staro češko na potrošačkoj kartici i PlayStation Portable koji pouzdano zaustavlja odrastanje. U Špici, kako izgleda veliki cirkus DTM auto utrka u kojem sudjeluju Frentzen, Hakinen, Alesi i što tamo radi naš Čolak. Glamurozna prezentacija najvećeg i najskupljeg putničkog broda na svijetu. Veliki uspjeh hrvatskog filma Dva igrača s klupe na njujorškome Tribeca festivalu. Gej aktiviste pitali smo zašto paradiraju i demonstriraju.
On je agent na tajnom zadatku. Muškarac koji je dobio najtežu ulogu. Žene mu vjeruju, a ljepotice sve otkrivaju. Komičar Martin Lawrence. Kao prijateljica kojoj ćete povjeriti najintimnije tajne. Big Mama, I hardly recognize you. What's that? What? That. A flashlight. U komediji Kuća velike mame. Is there another flashlight under there? Svakoga dana. Od ponedjeljka do petka. U 19:35. Hrvatska televizija, drugi program. VIP DJ. Čokolada, čokolada. Životinjsko carstvo. Gospođica ova uzbuđenja nova. Lijepe samo ljepive, koji striče stričice. Ali to nije sve. Dalje slušajte. U augustu svaki od vas može rukom svojom ukrasti životinjama njihov prostor bojom. Lijepiti i bojati, zabava je vaša. Za nagradu dobit ćete darove od Kraša. Životinjsko carstvo. Tamburaški spektakl Šokačka rapsodija. Više od 100 tamburaša iz cijele Hrvatske i Amerike prigodom 95. rođendana Zagrebačke šokadije. Budite i vi na tom jedinstvenom koncertu u Zagrebačkoj koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski u četvrtak 11. svibnja. Od ovotjednih poljoprivrednih aktualnosti izdvajamo kako je na Sljemenu protekla aukcija bikova junica Šarole pasmine, zašto je u Slavoniji zasijano manje šećerne repe od planiranoga, kako Stjepan Trcak može povećavati svinjogojsku proizvodnju, a drugima je to teško, zašto pobjednik Porečke Vinistre nije za svoja vina zaslužio markicu istarske kvalitete, plodovi zemlje, jer nam je poljoprivreda na prvom mjestu. Hrvatski zakon o pomorskom dobru i morskim lukama treba mijenjati. Nedostatak evidencije, nezakoniti upisi, imovinsko-pravni konflikti velik su problem. Pravna sigurnost traži sređen katastar nekretnina i evidenciju zemljišnih knjiga. Cijene nafte idu u nebo. Iako je nakon poskupljenja dizela vlada brzo intervenirala, primoravši INA-u na smanjenje cijena, ribari i dalje nezadovoljni. A osim na probleme i nedostatke, emisija More ukazuje i na beskrajne ljepote naše obale i otoka. Stoga budite s nama i ove nedjelje na prvom programu Hrvatske televizije. Michael Schumacher srušio je sve rekorde na utrci u Imoli. Može li njemački velikan ili bolje Ferrari zadržati formu i na velikoj nagradi Europe? Otkrite u nedjelju u izravnom prijenosu utrke s legendarne staze Nürburgring. Ove nedjelje Formula 1 samo na drugom programu Hrvatske televizije. Odaberite poslovnu tarifu 0 i zaboravite na mjesečnu nagradu sljedećih 6 mjeseci. VIP, posao na moj način. Tom Cruise vraća se kao tajni agent u eksplozivnom trileru Nemoguća misija 3 od 4. svibnja. Ne propustite u kinima.
Znate li da postoje bomboni koji su zdravi za vaše zube? Orbi Drops ne sadrže šećer i nakon svakog obroka uravnotežuju pH vrijednost u ustima. Bomboni Orbi Drops za zdrave zube. Tom Cruise vraća se kao tajni agent u eksplozivnom trileru Nemoguća misija 3 od 4. svibnja. Ne propustite u kinima. Ne propustite sportski vikend na HTV-u. Počinjemo u subotu, sportski se događaji nižu ovim redom. 13:55 Formula 1, kvalifikacije za veliku nagradu Europe u Nürburgringu. 14:55 treća utakmica prvenstvenog finala odbojkaša, Mladost Varaždin. 16:55 Dinamo Osijek. Modrima nedostaje bod pa da se naslov prvaka i službeno vrati u Maksimir. Navečer pogledajte i ostale nogometne izvještaje u emisiji HNL, a vrijedi i naviti budilicu nešto prije 4 sata ujutro, jer za naslov svjetskoga prvaka u supervelteru bore se Alex Garcia i Jose Antonio Rivera. Nedjeljno poslijepodne započet će rikom moćnih mašina Formule 1 iz Nürburgringa, a nastaviti se pregledom nezaboravnih utakmica sa svjetskoga prvenstva u Meksiku 86. Ljubitelje košarke u 17:55 čekaju Zagreb i Cibona. Cibosi još pamte Manceovu Karlovačku tricu. Magazin Lige prvaka i Najgol uvod su u talijanski nogomet. Vidjet ćete je li Juventus obranio Scudetto ili je Milan još u igri. I ako ste prespavali ranojutarnju premijeru, tko je podigao pojas za boksačkog prvaka. 5., 6. i 7. svibnja. Vozite, trčite, skačite, zakucavajte i slavite i sve to na drugom programu HTV-a. Jedan je derbi. Samo na Hrvatskoj televiziji. Hrvatska 2006. Po prvi put kod nas uzbudljiv spoj GPS tehnologije i nagradne igre. Kako? Pronađi dobitnu bocu Coca-Cola ili Coca-Cola Light. A mi ćemo pronaći tebe i odmah ti uručiti senzacionalni dobitni paket koji uključuje 2 ulaznice za FIFA svjetsko prvenstvo u Njemačkoj, impresivni Hyundai Tucson i 20.000 kuna na Mastercard potrošačkoj kartici. U Hrvatskoj se skriva 8 dobitnih boca. Jedna može biti tvoja. Pronađi je na meti GPS-a. Hoćemo u napad? Ne još, ali vitezovi hrčaju. Neka se premažu Hamerajtom. Hoćemo u napad? Ne još! Hoćemo u napad? Moramo biti sigurni, pričekajmo još 2 godine. Uz samo 2 premaza, Hammerite zaštićuje metalne površine na 6 godina. Novi Hammerite, direktno na hrđu, dugogodišnja zaštita od korozije. When you're a kid, it's easy. You do it, just because you like. So my advice to you is never grow up, my friend. Pelene? Da. Igračke? Aha. Bočica? Tu je. I kolica. Sve je tu. Siguran si? Sve je tu.
Novi Nissan Note, jer djeca su naša najveća pustolovina. Zavrti novu Nokiju 3250 za kameru, telefon i muziku. Nokia, connecting people. Gle! Stiže lava! Kad ti život donese lavu, napravi, brate, roštilj. I sali ga mrak okusom od naranče. Bambuča. Bambuča! Probaj novi mrak okus naranče. Budi bambuča. Dacia Logan Arctic. Kupite veliko, platite malo. S klimom u seriji za samo 62.100 kuna. Glasite za najgol svjetskih prvenstava i osvojite vrijedne nagrade. Naš gost Vlatko Marković odabrao je 5 sljedećih golova. Jedna nagrada je satelitski prijemnik sa SIM-OR paketom kojeg vam poklanja tvrtka Odašiljači i veze. Svi vaši glasovi ulaze u završno izvlačenje u kojem je glavna nagrada automobil Opel Astra GTC. Glasujte na broj telefona 060 577 577 do nedjelje u 14 sati. You only make beautiful music if you know how to play in an orchestra. Heated like a sauna, penetrating through your body, rhythmically we massage, with hip hop mixed up with samba, with samba. Prijenos Formule 1 omogućuje VIP. Prijenos Formule 1 omogućuje VIP.